Zemlji koju ljubi svoju izložbu posvetio poznati slikar i kipar Branko Bazina. Kolika je snaga Slavonije u njegovim očima županjska publika može vidjeti i doznati tijekom listopada. U pastoralno-kulturnom središtu Blaženog Alojzija Stepinca Bazina je uprizorio 33. samostalnu izložbu. Ciklus slika Branka Bazine posjetitelja vodi u Slavoniju koju su opisali Kozaci. Slavoniju koja je obilježila život Šokca, Slavoniju koja je bila mnogima inspiracija. A tu snagu Slavonije autor prikazuje kroz svitanje, kuću svoje majke, pokladno jahanje, vašar u rodnoj Vrbanji, zlatna slavonska polja. Poruka je u samoj nazivu izložbe Snaga Slavonije. Prikazao sam taj slavonski pejzaž većinom onako kakav je po mojim mašti bio u mom djetinjstvu, dakle u vrijeme kad sam hodao po tom pejzažu, kad sam živio u njemu 24 sata. Pa Bazina inače rodom je zapravo iz županjskog kraja, tu je odrastao u Vrbanji, izloženo je preko 30 slika i 4 skulpture. Skulpture su inače većinom sakralnog sadržaja, a slike su nekako više vezane za našu Slavoniju, za pejzaže, za dakle, prikaz ljudi iz ovoga kraja, običaja. Stvarajući ovaj slavonski opus, Bazina kaže da je imao samo jedan cilj i samo jednu poruku. Htio sam zahvaliti toj Slavoni što nam je dala toliko darova kroz mogućnosti slikanja, kroz divnu glazbu, kroz prekrasan folklor, kroz tu postojanje ovog života. Slikarstvo je put, kaže autor, i njime treba ići bez zaustavljanja. Bazinina Snaga Slavonije prvotno je trebala biti prikazana u svibnju, no zbog problema oko poplava odgođena je za listopad. Nekako smo smatrali da izložba, naziv same izložbe je značajan upravo u tom nekom razdoblju kada evo smo skupljamo dakle snagu i evo borimo se sa tim svim što nam se dogodilo. Dolazak ljudi je dokaz da vrijedi to rad, da se isplati ulagati, da isplati svoju emociju donijeti, da se ima kom pokazati. U ovo vrijeme se sivila doći 150 ljudi i ostatni izložbi do pola 10 od 7 sati. Ja mislim da je to veliki rezultat. Pastoralno-kulturno središte Blaženog Alojzija Stepinca, gdje je uz potporu gradske uprave uprizorena 33. samostalna izložba Branka Bazine, mjesto je brojnih kulturnih događanja u Županji. Takvih izložbi sigurno ne bismo imali samo da se tiče nas župe, nego zahvaljujući mnogim našim suradnicima koji nam pomažu na mnogim područjima. Među njima je svakako Zavičajni muzej koji uglavnom sve svoje priredbe priređuje ovdje u pastoralnom središtu. Evo ovoga tjedna, 9., 10., 11. imat ćemo naše 6. glazbene večeri ovdje u našem prostoru i tu će proći jedno 500-600 ljudi tih večeri. Sigurno će svaki stati pa nešto gledati i diviti se tim slikama. Izložba je postavljena do kraja listopada.